U Gazi Husrev Begovoj džamiji u Sarajevu sinoć je prije teravih namaza predavanje održao hafiz dr. Kenan Musić, docent na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. On je ovom prilikom naglasio da trebamo biti zahvalni na daru uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da dočekamo ovaj Ramazan, a potom i da uđemo u posljednju trećinu Ramazana, u onaj dio mjeseca u kome je Lejletul Kadr. Smisao mjeseca Ramazana je i smisao posta, kako gospodar uzvišeni kaže: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alejkumus siyamu kema kutiba alel ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas, da biste imali svijest o Allahu dželešanu. Svijest o uzvišenom gospodaru je cilj našeg ibadeta posta. Sustezanje od hrane, od pića, od zadovoljavanja potreba jeste da čovjek se ostvari u svijesti da u svakome trenutku njegovog života da ga uzvišeni gospodar gleda. Post kao ibadet, ovu svijest kao jedno stanje srca, stanje uma, stanje cijelog mog i tvog bića. I kada te neko upita koji ti je najdraži namaz, sigurno ti je najdraži onaj namaz u kojem si osjetio slast što te u tom trenutku tvoj gospodar gleda. Allah te gleda u svakom trenutku tvoga života. Hafiz Musić osvrnuo se i na značenje takvaluka, posjedovanja svijesti o Allahu dželešanuhu. Prva definicija takvaluka jeste da ne smatraš nikoga boljim od sebe. Kada imaš to stanje, stanje kada ti srce treperi, jel te strah, jel li ovaj post danas primljen? Jel te strah, jel ti namaz primljen? Jel ti strah, jel ti sadaka primljena? To je prva definicija takvaluka. Druga definicija takvaluka je, kaže se da je svijest o Allahu to lijepo stanje koje čovjek treba imati u svojoj duši, u svome srcu. Najkraća definicija je da budeš tamo gdje Allah, gdje gospodar hoće da budeš. En jeđideke hajthu amerak. Da te Allah nađe tamo gdje ti je naredio da budeš. U en jeftakideke hajthu nahak. A da te Allah ne vidi u onome što ti je zabranio da činiš. Hafiz Musić je između ostalog ukazao i na osobinu vjernika da u svom srcu i duši osjeća potrebu da čini dobro i da se još više trudi na putu dobra jer želi da bude primljen kod svog gospodara.